Mi ćemo u nastavku hrvatskom zdravstvu. U studiju mi se pridružuje dr. Ivan Bekavac, predsjednik savjeta Mosta za zdravstvo. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan. Razgovaramo o nizu tema koje, čini mi se, susreću ili sustižu jedna drugu. Možemo krenuti od kraja. Ministar Beroš, možda i pokušavajući skrenuti pozornost sa nekih otvorenih akutnih problema, najavio je opće sistematske preglede za sve građane. Nakon što su vaši kolege na to reagirali kritikom, on ih je pak optužio da se smiju, da im je smiješna borba za živote građana, otprilike tako. Ma da, to je jedan u nizu spinova ministra Beroša. Žalosno je vidjeti kako utjelovljenje državne administracije, ministar zdravstva nije u stanju upravljati, voditi taj izuzetno važni resor hrvatske vlade. Umjesto da odgovori kolegicama i kolegama koji ga pitaju zašto primjerice već 5 godina ne provodi propisane sistematske preventivne preglede zdravstvenih djelatnika koji su propisani kolektivnim ugovorom, on se obračunava verbalno sa udrugama zdravstvenih djelatnika na potpuno neprimjeren način. Ima li uopće hrvatski zdravstveni sustav po vama trenutno kapaciteta za takvu mjeru? To je prvo pitanje, a drugo pitanje, ima li takva mjera po vama smisla? Počet od kraja. Dakle, takva mjera je nestručna i neznanstvena i ne pripada, dakle, niti primarnoj, ni sekundarnoj, ni tercijarnoj, ni kvartarnoj prevenciji kakvu smo mi učili na fakultetu, a i on, pretpostavljam da je zaboravio. Dakle, to je broj jedan. Broj dva, hrvatski zdravstveni sustav ima kapaciteta, vidjeli smo, za sve živo. Međutim, to ne može biti rješenje nagomilanih problema, ogromnog pobola i mortaliteta naših građana, gdje mi smo među prvih 5 zemalja po smrtnosti od karcinoma, malignih, dakle, bolesti, ali i drugih kardiovaskularnih, srčano-žilnih, moždanih udara itd. Dakle, odgovor na vaše pitanje treba biti primarna prevencija, trebaju biti fiskalne i druge javnozdravstvene mjere kojima će se potaknuti nas, građane, na zdraviji život, na odustajanje od loših zdravstvenih ili nezdravstvenih navika. Dakle, sekundarna prevencija koja treba biti ciljana, odnosno sistematski pregledi ugroženih skupina u populaciji. Da pojasnimo samo gledateljima. Prvo, u fiskalnom, to mi je jasno, pretpostavljam, poskupjeti one proizvode koji loše utiču na zdravlje, pa na taj način, recimo, gurnuti građane dalje od njih. Smanjiti udio soli, šećera u hrani, potaknuti građane na izbor zdrave prehrane, potaknuti ih na zdrave životne navike, na tijelo vježbu. Primarna prevencija pak podrazumijeva osvještavanje. A sekundarna prevencija, da i to pojasnimo na nekim konkretnim primjerima koji bi se mogli bolje raditi. To su preventivni pregledi. Dakle, preventivni pregledi mogu biti oportunistički, mogu biti organizirani, oportunistički se provode u ordinacijama opće obiteljske medicine. Oni se uvijek provode, naši kolegice i kolege koji rade opću obiteljsku medicinu znaju tko bi mogao biti pacijent od neke nove bolesti, vrše taj oportunistički probir u okviru svog rada svih ovih proteklih godina i tako će nastaviti i činiti. Organizirani probir, to su javno zdravstveni programi ranog otkrivanja karcinoma, dojke, pluća, vrata maternice, debelog crijeva. Ti javno zdravstveni programi, nažalost, svih ovih godina nemaju očekivanih rezultata. Zašto? U najvećoj mjeri jer su loše organizirani, dijelom zbog toga što naši sugrađani ne smatraju to bitnim ili se boje pa se ne odazivaju na poziv, ali ja bih stavio naglasak ovdje na lošu organizaciju. Dakle, mi radimo to, kako možemo vidjeti, rutinski, šalje se poštom, ne provjerava se jesu li aktualne adrese ljudi kojima su poslani pozivi, naknadno se ne provjerava je li ta pošta uopće i kome stiže, itko to čita, naknadno se ne provjerava je li osoba koja je poslana pošta uopće došla na preventivni pregled i onda se naravno ništa ne učini da bi se pronašlo te osobe koje su potencijalni bolesnici, pravodobno bili prepoznati i dijagnosticirani i liječeni i zato nam je danas ovako kako je. Kako vi onda tumačite ovu ministrovu ideju pod pretpostavkom da je, oprostite, završio isti fakultet kao i vi? Ministar je vjerojatno ili njegov nesretni PR tim koji je u ovaj tjedan 2 put opasno promašio,
je vjerojatno na krilima prošlotjedne aktivnosti gdje mu je struka ukazala na propust koji se dakle događa jer se ne provode sistematski pregledi zdravstvenih djelatnika u mjeri u kojoj se trebaju provoditi jer su propisani. Vjerojatno je na krilima tog razgovora došao na genijalnu ideju da sve sistematski pregleda. Što je smiješno, jer tako nešto, kako smo rekli, je nestručno i neznanstveno. Kako pojasniti dvije oprečne informacije koje su sada u javnom prostoru? Jedna je da nema pregleda poslije podne jer su svi liječnici u privatnim praksama u to vrijeme, otprilike tako. S druge strane, mi redovito izvještavamo o liječnicima i ostalim medicinskim radnicima koji na sudu moraju potraživati svoje prekovremeno određene sate. Gdje je tu istina? Evo, dopustite, ja ću vam reći čemu služi dakle Ministarstvo zdravstva. Oni trebaju upravljati dostupnošću zdravstvene zaštite. Da bi znali je li zdravstvena zaštita dostupna ili ne, za to moraju imati provjerljive, mjerljive informacije. Informacije se prikupljaju iz umreženog informatičkog sustava koji, nažalost, ne postoji. Dakle, sve čime barata Ministarstvo zdravstva u ovom trenutku je vjerojatno netočno. Dakle, kad bi se konačno implementirao e-karton, dakle, autentični medicinski zapis svakog građanina, vas i mene, i kad bi naši podaci bili u okviru zakona dostupni svakom našem liječniku, bio to hitni liječnik, obiteljski liječnik, liječnik u bolnici, onda bi svi ti podaci koristili prije svega zdravstvenim djelatnicima. Ali država bi mogla iz anonimiziranih podataka prikupiti podatke o pobolu, o smrtnosti, o radnom vremenu, o iskoristivosti kapaciteta i milion drugih podataka koji bi joj pomogli u planiranju zdravstvene zaštite. I kad bi te podatke država imala, onda bi mogla nešto govoriti o tome tko radi, tko ne radi. Zašto ne funkcionira e-karton? Mislim, mi teoretski u sustavu e-građani svi imamo nepopunjene kućice uglavnom. Prije svega ne funkcionira zbog toga što Ministarstvo zdravstva ne upravlja procesom organiziranja uspostave e-kartona. Postoji dakle, neko kome odgovara da se to ne uspostavi? Ja mislim netko da ne se postoji. Boji onoga evo, što ja, će se... Ja mislim da ne postoji. Dakle, svima odgovara uspostava e-kartona. Svima. Što se tiče normizacije učinka liječnika, kome to ne odgovara? Mislite li da to ne odgovara liječnicima koji se boje da će morati raditi više? Ili možda ne odgovara državi jer će onda crno na bijelo biti viđeno koliko je neki liječnik napravio? Vjerojatno ste u pravu. Ne odgovara niti neradnicima i ne odgovara niti državi koja također ne radi. Znači, uglavnom ne odgovara neradnicima. Ali ogromnom dijelu naše populacije zdravstvenih radnika bi odgovaralo. Bi li vama bilo drago da se vaš rad osobno normira? Naravno da bi, ali moram naglasiti... Što pretpostavljate da bi pokazao? Pa pokazao bi koliko radim. Pokazao bi koliko sam anestezija napravio u kontekstu onoga što, u kontekstu onoga što je, recimo, bi bila neka prihvatljiva norma u očekivano normalno radno vrijeme. Pa ja sam uvjeren da velika većina naših kolegica i kolega zdravstvenih djelatnika radi iznad norme, a norma postoji, samo mi je žao što to ministar ne zna ili nije voljan kazati. Dakle, plan i program mjera zdravstvene zaštite kojeg je on donio lani, u svom velikom dijelu iznosi, pa možda i više od 1000 stranica, vremensko-kadrovskih normativa u kojima ne na idealan način, međutim na određen način su propisani dakle, i izvršitelji postupaka u medicini, i radno vrijeme, i uvjeti u kojima trebaju biti izvršeni, oprema itd. Za sam kraj, vi sada iz ovog studija jurite u Sisak. Zašto? Pa tamo ćemo govoriti o lažnim obećanjima kojima su, nažalost, skloni upravljači, župani, gradonačelnici u Sisačko-moslavačkoj županiji, koji mažu oči građanima uvijek iznova govoreći i otvarajući na istom mjestu niz zdravstvenih odjela, a zapravo nikad od svega toga što su oni navodno otvorili nije zaživjelo ništa. Što se sada otvara u Sisku i što je sve na tom istom, u tom istom objektu navodno bilo prije toga otvoreno? O tome više u Sisku. Dobro, puno hvala na gostovanju.